Znate, kad gledamo kroz nekakvu našu a, ljudsku povest, obično to gledamo kao ono po čemu znamo čovjeka, znamo čovjeka kroz neku kao potregu. Mi smo stalno nešto postojali sve više sofisticirani, mučila su nas koja kakva pitanja, onda smo mnoge stvari skužili i tako se mi razvijamo kao ljudska rasa, zar ne? No, jedno pitanje zapravo koje vidite na onim ono, na pećinama koje muči čovjeka od samog početka pa on to pokušava na različite načine prikazati je čovjek se zapravo od početka pita neka vrlo jednostavna pitanja i na neki način do dan danas nije došao baš u potpunosti do svih odgovora. A jedno od bazičnih pitanja je tko je čovjek? Što je na, baš malo onak pa kak pa mislim da znamo tko je čovjek. Ali nešto je u čovjeku da se pita stalno po čemu je čovjek čovjek. I onda različite te znanstvene discipline pokušava, antropologija naravno se bavi specifično s tim, ali uglavnom pokušavamo stalno doći do, do, do tog odgovora. Ja, kad sam, kad sam čuo za ovu konferenciju i kad je Vjenci sa mnom pričao, sam razmišljao da bi ovo bilo prikladno jedno izlaganje, razmišljanje, da svi malo opće pitamo tko smo mi, tko, tko je čovjek i po čemu smo mi unikatni. I način kako ću ja s ovom kratkom prezentacijom početi je probati ću malo ući u psihologiju. premda ja nisam psiholog, ali imajte malo strpljenje. samo mislim da će nam to biti jako korisno onda kada ćemo cijelu priču izgraditi u neku kuću, pa će nam to možda imati nekog smisla. Ja mislim da jedna od stvari po kojoj možemo čovjeka definirati po toj stvari um, mogućnosti se on jako razlikuje od životinja, jer mi smo isto kao neka životinja, ali nismo životinja. Po čemu se razlikujemo, osim pod dlakama, prema da neki su toliko dlakavi da izgledaju kao životinje, tako da ni to nije neka razlika. Ali jedna iz stvari se razlikujemo, a to je da, da čovjek ima nešto što se zove slobodna volja. Sad neko će reći, pa, šta je li to stvarno? Šta je točno slobodna volja? Dakle, slobodna volja je, jednu stvar dijelimo zajedno sa životinjama, i životinje i čovjek čovjekolike životinje, I imamo instinkt. Znate šta je instinkt? Dakle, instinkt je različito, ljudi će to raz, raz, nazivati različito, ali to je taj neki naš spremnik nekih bazičnih osjećaja, bazičnih ideja o tome kao ko sam, ali ja, zapravo su tu ti prime dakle, ti neki bazični uh, nagoni za preživljavanje, uh, spolni za razmnožavanje i ti neki vrlo, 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 vrlo. I uglavnom, kad gledate na životinje, životinje su uvjetovane instinktom. drugim riječima, instinkt od životinja, dakle, nema opcija B. Kako funkcionira instinkt, preda i životinje mogu zaključivati, ali primano dakle, instinkt je njihova vodilja. Čovjek, i sad vidjet ćete ja, baš zanimljivo, čovjek se ovdje razlikuje zato što čovjek isto ima instinkt. Dakle, i mi ga imamo. i sve te nekakve osnovne nagone, ali čovjek ima mogućnost zaključivati neuvjetovano po instinktu. I ta sposobnost čovjeka da, da razlučuje da razlučuje, da gleda stvari, da dobije informacije svoje okoline, sve te neke porive koje se dešavaju, čovjek može uvrstiti instinkt ovoga, ali ipak ima jednu malu skretnicu u glavi koja se zove amigdala i on može nekada često to ne uključuje, pogotovo u novi vrijeme kad smo toliko zaposleni da više ni nemamo vremena za sebe, čovjek može uključiti taj prednji režan To je ovo nešto što vam je kod čela, a to je zapravo vaš razum. I čovjek može donijeti neku razumsku odluku. Dakle, čak premda je instinkt možda govori na nešto drugo. Ne znam da li znate. Dakle, po toj stvari antropolozi kažu po tom je čovjek jedinstven na ovoj planeti. Dakle, čovjek se može odupreti na neki način instinktu obrađujući stravično, stravično velike dakle, količine informacije. Ne znam da li znate da mi aktivno ovoga, stalno taj proces toga, toga korištenja te vaše volje, dakle, mi ga koristimo cijeli dan Skoro, osim kad spavamo, onda se prepustimo nekim temeljnim, osnovnim procedurama, ali dakle, kroz dan mi non stop donosimo odluke i nismo svjesni koliko ih zapravo donosimo. Neki su sad tamo psiholozi izračunali da prosječan čovjek donese dnevno. Ajde, šta biste rekli koliko odluka? Koliko si rekao? Ajde, par još da čujem pa da bude zanimljivo. 500, javno, tri tisuće. 11 tisuća. Ovo je već, ti si stvarno budan Točan odgovor je 35 tisuća. 35,000. 35 dakle, i dakle, životinje to ne mogu. Životinje više manje se vode. I ono što je zanimljivo je ovoga, da zapravo ljudi Ljudi se mogu i ponašati kao da nemaju slobodnu volju. Dakle, kada su ljudi prepušteni tom instinktu, to vam je obično u nekim psihotičnim stanjima, što je zanimljivo, ali nećemo sad ulaziti u psihologiju. Kad ste u nekom psihotičkom stanju, dakle, tada se ta skretnica za prednji, za ovaj, ja zovem dio tikve, koji se zove vaša pamet, je malo zablokiran i vi se ponašate, onda odite recimo voziti po Zagrebu i onda vidite svi ljudi koji su psihotični i ponašaju se kao životinje. Zato što zapravo ne dopuštaju, dakle, toj slobodnoj volji koju zapravo imaju. No, kako god je to danas nova bolest modernog doba, kao postajemo sve više sofisticirani kao ljudi, a istraživanje pokazuje da se sve više instinktivno ponašamo. Zanimljivo, što napredujemo, postajemo više životinje. baš pa onako. Ali jedna zanimljiva stvar je, kad gledate povijest, je, dakle, povijest ljudskog roda, po čem je čovjek nadrastao majmune, a joj dajmo sam sliku jednoga. Ovoga, po čemu smo mi ono postali bolji od drugih je upravo da je čovjek, što je fora, dakle instinkt vas čini da se vi prilagođavate svojoj okolini. A slobodna volja, dakle čovjek je kad se našao pod stresovima dok, dok, smo se mi razvijali kao civilizacija, umjesto da se podredio svojoj okolini bio pod instinktima, čovjek i da se kamufliraju prilagodio, čovjek je mijenjao u svoju okolinu. I zapravo mi kao ljudski rod, <laughs> mjesto do kojih smo došli je upravo zbog toga, zbog te slobode koje imamo. Dakle to je prva jedna zanimljiva stvar. Druga onako pod stvar je, ne znam jeste to isto tako primijetili, kažem, prvi dio je psihologija, izdržite malo. Druga stvar koja je onak zanimljiva je, ne znam jeste primijetili ga da kod različitih ljudi im možete prepoznati neke dosljednosti kako oni koriste tu svoju volju. Dosljednosti. Drugim riječima reći vam ovako. Evo, recimo, imate svoga imaginarnog prijatelja Frana i vaš prijatelj Fran, znate, kad god se nađu u nekoj konfliktnoj situaciji ili ako se slučajno neko ne, neko ne složi s njim, otprilike možete računati da će on vrlo agresivno reagirati, da će on nešto baciti ili da će nešto poluditi. Ili ako imate onu frendicu ili frenda, kad gledate bilo kakav film koji je imalo emotivan, već možete mi recimo imamo u jednog takvog frenda, Michaela, el? i mi već očekujemo čim je nekako malo emotivnija scena, on će se rasmoljiti. Jednostavno, i sad postavlja se pitanje otkud ta dosljednost. Dakle, svi imamo slobodu, da, ali i kod ljudi uočavamo nekakvu dosljednost. Inače, ta dosljednost vam se u psihologiji, ne mogu se oni isto dogovoriti kako bi oni to točno nazvali, ta dosljednost, ta neka karakteristika te naše volje je nešto što ćemo oni zvati, sigurno ste sto puta čuli tu riječ, a kladim se da ne znate što je, to je karakter. Dakle, ta nekakva dosljednost. E, i sad postavlja se pitanje otkud karakter? I ovo je sad gradim priču psihologije, ustroja čovjeka, i zato je važan sljedeći slajd. I onda su uh, ti psiholozi kroz ne znam, stoljeće i desetljeće razmišljajući o tome su došli do jednog vrlo važnog otkrića i ono danas se više manje sad svi slažemo uh, na to, a to je da ta dosljednost mora pretpostavljati postojanje još jednog dijela naših života, to je naše psihe, i problem je što ne znamo točno kako bi to nazvali. Neki će to nazvati podsvijest, neki će nazvati čak nadsvijest, neki će nazvati, kršćani će to nazvati čak duh, neki će to nazvati duša, pa onda sve do ljude ovo je stvarno duša od čoveka. Dakle, ne znamo točno. Ja za ovu prezentaciju bi taj dio nazvao ovoga, da imao sam isičak iz malza ali zapravo da 45 je pa bolje da idemo. Ima sam ja ni Shawshank Redemption, ali doću, vratit ću se na to na kraju. Ovoga, dakle, taj spremnik, to nešto ispod, ja bi to nazvao vjerovanje i vrijednosti. Dakle, to je kao neki spremnik, nešto ispod ovoga, dakle, nešto što je zapravo temelj i uporište da bi karakter imao neku dosljednost. Dakle, vi se na neki cmoljite ili ste stalno češće ljuti i onda donosite dakle, neku slobodna na volje, donosite nekakve odluke. E sad, jedno veliko pitanje je ovoga sljedeće. A, nije pitanje nego zaključak. Ono što je jako zanimljivo. Dakle, otprilika mi je logika... A ne, krivo Ne to, ne to. Ne još ovoga. Dakle, imate nekako ovo, to utječe na ovo i onda vi donosite nekakvu odluku. Otprilike, dakle, ide strelica prema gore. I ono što smo zaključili je jedna jako zanimljiva stvar. Da iz tog dubokog dijela nas, što imate, što imate jače uvjerenje ili vjeronje vezano praktički za bilo šta, dakle, ovo nije za jednu domenu vašeg života, što je jače to, to ćete biti skloniji to ćete biti skloni brže i lakše interpretirati neki podržaj izvana, izvan svog sistema na kojem trebate donijeti odluku, reagirati. Dakle, jednostavno, brže ćete reagirati i lakše. Što vam je uvjerenje po tom pitanju izraženije? Sad, da malo maknem se iz nekve teoretizacije, ali ovo je, ovo je jako bitno da skužite, skužite jako puno u ljudima ako užite ovo. Dakle, zato što ja nešto jako vjerujem, nešto što na tu temu mi se dešava van, ja ću vrlo, bit ću jednostavno brže sklon zaključiti. Recimo da ste teoretičar zavire i da vjerujete da kad god hodate po gradu i kad vidite one neke šiljke koje vire vani, koje se zovu antene, vi vjerujete, vi vjerujete da su to pet g odašiljači koji su zapravo napravljeni da kroz cijepivo vam otope ruku i da vas ubiju. I recimo to je neko vjerovanje koje ste vi možda pročitali u medijima, čitali ste teoretičare zavjere i zanimljiva stvar je da što više to čitate, Dakle, vi si hranite nešto što pohranjujete kao neko uvjerenje i onda vam se takva stvar počinje dešavati da što više to čitate, da ćete sve lakše i više uočavati antene, što je zanimljivo. mijenja vam se percepcija stvarnosti, da će vam nekad i grana na, na drve to izgledati ono, ako ovlašćete, misliti da je antena i sve brže ćete i brže biti skloni da kad to vidite da ćete htjeti otići na drugu stranu ulice ili se okrenuti u drugom smjeru. Zašto je to tako? Upravo zato što smo tako ustrojeni. E sad, veliko i važno pitanje je, dakle, tada ste se ovoga, tada ste počeli, vaš se karakter promijenio, donosite lakše, ali krivu odluku. I to je jako loše kada mi počnemo vjerovati u krive stvari i onda cijela percepcija svega oko nas, mi smo skloni, dakle, cijelu stvar interpretiramo na krivi način. I sad ono što je velika stvar, i mislim da je ovo zadnja sekcija u kojem moram pričati o psihologiji. Ono što muči psihologe, da li se zapravo to unutra, to, to, taj donji dio torte, dakle ovo, da li se to može mijenjati ili smo to dobili rođenjem? Ono, to vam je ona tabula rasa, ako se sjećate, slučajno se i psihologije. I ono što je za ovu moju prezentaciju, inače ona ne bi imala smisla, što je, je, istina, što ja duboko vjerujem da je istina i vidjet ćete, pravo ću vas da to je, je to da ja želim reći ovu stvar. Da se ovaj donji sloj, itekako, on nije niti konstantan i nije nepromjenjiv. Odnosno, promjenjiv je i nije konstantan. Dakle, može se mijenjati. Samo je pitanje kako. Editing, ono znate na kompjuteru, editiranje ovoga je najteže. Zato što su to najdublje stvari u nama. I, za, i obično da bi se upalio ono kao kompjuter edit, da bi to mogli mijenjati, obično to moraju biti neki ozbiljni, da vi to vidite kao nešto vrlo ozbiljno i nešto vrlo snažno. Um. E, a sad ono, jedna zanimljiva stvar, kako se ovo mijenja? Dakle, do sad sam vam rekao, zanimljivo, sad nisam nacrtao tu strelicu da skratim. Dakle, mi se ponašamo na ovaj način. Dakle, imamo nešto, vjerujemo. To kroz taj naš, šta je zapravo karakter? Karakter vam je opet kao jedan kompjuter. Dakle, naš mozak se voli naučiti da interpretira stvari što lakše i brže i tu vam se na kompjuter se to zovu rutine. A zapravo se rutine zovu na hrvatskom jeziku, one nisu rutine nego navike. Dakle, mozak ima načine da vrlo brzo se nauči prevoditi stvari koje vidi vani naspram onog što ja vjerujem, da si olakša razvije navike. I to je zapravo, ako ćete taj međuprostor tumačenja okoline, to vam se zove karakter. E, i sad ono što je zanimljivo je sljedeća stvar. Dakle, mi živimo tak nešto, vjerujem, u, u bilo čemu. Ovoga, naučio sam vrlo brzo to ono, pr, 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 ono interpretirati i donosimo odluku naspram nečega. E, sada postavlja se pitanje, a kako se mijenja ovo dolje? Dakle, ovo, se, ovo, ovo, je u ovom smjeru kao strelica, dakle, je proces da se vi donesete nekakvu slobodnu odluku i donesete ih 35 tisuća. Dakle, ovo u vašem mozgu, vi sad donosite jako puno odluka. Vi sad vidjetno donosite odluka, jel se ja vama sviđam, jel sam ružan, jel sam nizak, jel vam smrdi ovoj prostor, jel vam zima, jel ste gladi, jel bi išli na WC. Dakle, sad se vi borite sa svim tim stvarima, mozak je nevjerojatna stvar. No, i onda imate neka uvjerenja da nije sad pristojno da se dignete da na WC i možda neko od vas upravo u ovoj prostori sada jako trpi da mora ići na WC. Ali ima uvjerenje da to nije pristojno. I sad trpi. Zanimljivo. Jedna mala odluka. E, kak se mijenja to? I sad to su vam cijele nauke. Ja imam puno knjiga, je čitao samo, dakle, on nema veze s teologijom, nek sa psihologijom. I ono što me šokiralo je da sam pročitao puno knjige i psihologija i uvelike sam našao puno odgora u Bibliji, što ja onak nisam očekivao. Kako se ovo mijenja? I otprilike, kako je strelica išla u ovom smjeru, ovo se može mijenjati tako da... jel ovo mijenja donošenje odluka, a ovo se mijenja tako da donesete odluku. To vam je catch-22 mozga. Dakle, kako ćete promijeniti nešto što duboko vjerujete što vas definira? Tako da nešto odlučite. <laughs> to je... Um, meni je to... Meni je to promijenilo život. Mislim, ovo vam tako može zvučati bez veze što vam ja sad pričam, ali razmislite duboko o ome, ovo je stvarno zapravo stvar. Zato što nekada, dakle, mi se svi stalno želimo mijenjati. Po bilo kojem pita. želim smršaviti, želim se ojačati, želim početi svirati gitaru, bilo šta, bilo šta, mi obično mislimo da sad to ne znam se šta mora desiti. A u pravilu prava istina je, a to je sve ovo crveno, da bi se to desilo, to sve mora početi kao što sijete, ne znam, polje kukuruze. Kako to radite? Tako da posijete sjeme. Dakle, jedna odluka može biti sjeme sjetve. Kako možete pojesti slona? Ja uvijek kažem, kad imam uvijek vijenciju, kažem, kad imamo veliki projekt. Kako ćeš pojesti slona? Pa tako da ga prvo zagrizeš, mislim. <laughs> a ga ne zagrizeš, nećeš ga nikad pojesti. Gric po gric. Jer bi da će ih imati puno, ali to je u pravilu. Reći vam recimo svoj primjer o, ove, ove stvari. Ja kad sam bio nešto malo mlađi prije jedno 13 godina, ovoga sam bio na, jel me žena moja, inače by the way, oženjen sam, imam četvero djece i straši me da su moja djeca, wow, to se sjećam kad su meni to govorili, pa sam si joj kako si ti star, moja djeca su polako vaše dobije, wow. A još ste malo stari, ali ne puno zastrašujuće. Uglavnom, pred 13 godina sjećam se da je me moja supruga zamolila nježno da odem do doktora na sistematski pregled jer sam imao neki 20 kila više, imao sam nešto problema sa zdravljem. E, tad smo živjeli u Rijeci i uglavnom taj moment ove cijele priče Došao sam kod te doktorice, napravili su mi ono krv sve, bili ste na sistematskom, jel ste morali isto, Uh, ovoga. I uglavnom, ja sam imao razgovor, onaj obavijesni, nakon što prođete sistematski, i uglavnom, meni je ta doktorica rekla sljedeću stvar. Gospodine Maloviću, da sad ne okolišam, reći ću vam ovako. Dakle, sa ovakvim stanjem, ako ovako nastavite, vi nećete živjeti više od 50 godina. I sad u tom datom trenutku, ja sam imao mlad, još uvijek ja mladu, ali tad je bila stvarno mlada obitelj, za mene je ta informacija koja je ona meni rekla, bila jako šokantna, jako nepovoljna i nije mi se sviđala. I sam da u ovom mom sustavu očito sam nešto je u mojim rutinama krivo rad, donosio sam krivo odluke, krivo sam živio i bio sam vrlo nezdrav. I ta jedna informacija koju je ona rekla je meni bila toliko šokantna da je u meni razotkrila jedno duboko instinktivno zapravo uvjerenje koje je već bilo unutra, a to je da ja želim živjeti. Radi djece, radi žene, radi službe koje imam, volio sam život i dan danas ga jako volim i moje uvjerenje je zapravo već i bilo tu, ali zapravo kao da i nije, bilo je kao neki invalid. I što sam ja napravio, ja sam donio možda u tom trenutku za moje tijelo vrlo nepovoljnu odluku. Dakle, jedna informacija je trebala, jedno sjeme, da sam ja rekao ovoga, ako postoji to uvjerenje, ako ja stvarno želim živjeti, donosim odluku da od danas krećem trčat. <laughs> Mislim, vrlo nepametna odluka kad si pretežak, ne smiješ početi trčati, da ja ćeš strgati noge i tako. Ali ja sam donio i uglavnom sjećam se tog početka, još smo ta živjeli u rijeci, a rije, rije, rijeka vam je što se tiče horizontala izgleda ovako i to cijela. Dakle, tam nema opće baš puno ravnih mjesta. Gledam, ja sam krenuo trčati i ja se sjećam koliko ovaj karakter, ovaj kompjuter je teško ili je ovo uvjerenje bilo kao negdje je bilo, ali nije bilo snažno, ali je bila volja koju se je donio kroz odluku. Užasno bi bilo teško trčati. Svaki put kad bi išao trčati sam preklinjao sve živo. Ovoga. I onda je zanimljivo što sam ja više puta išao trčati zanimljivo moja želja da, da se osvijestim da želim živjeti je jačala i to je jačalo moj karakter i onda se zanimljiva stvar desila s mojim istim mozgom kojeg sam imao na glavi da sam okolnosti koje su mi bile bolne moj mozak je počeo okolnosti za trčanje interpretirati kao pozitivne koje bi prije gledale negativne tipa bole me noge vani pada kiša tuča ja sam po svim tim elementarnim nepogodama išao trčati zašto zato što sam zapravo ojačao to svoje uvjerenje a to je da želim živjeti. Funkcija je bila da želim trčati. Zato da bi živio. Moj se karakter promijenio i moj se život promijenio. Bukvalno, ja sam smršao bio 20 kila i to nije sad nešto nešto fantastično. Mnogi to ljudi, ništa, to nisam poseban. Ali ono što je fora ovoj priči je da je sve počelo samo s jednim, jednom informacijom koja je meni donijela jednu, jednu odluku koja je promijenila moj život. Danas živimo u životi... mi danas živimo u civilizaciji. Ja znam to kužite. Ljudi koji kažu zapravo, a ne znaju da god da su kao životinje. Mi smo uvjetovani, ja, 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 imam sad cijelu priču za priču ono, iz projekta. Kad smo pričali pred studentima, smo radili samo na visokoj razini projekta, pa kad, sam, kad, bi ja znao ono, puni faks studenta, ne znam, nita je stitok, sjećaš, pa dođeš do onog pitanja, ja stojim pred tonom ljudi i ono pitaš ljude ono, a šta vi radite ovdje u predavonici? Na prometu smo to jedanput pitali. 300 ljudi. Čuje se cvrčak. Pa šta vi radite uopće ovdje? I onda zapravo skužite, sad to je jedna cijela druga priča, da većina ljudi ono, pa tu sam zato, eto, roditelji, život, trebaš ići na faks. Dakle, njih cijeli sistem uvjetuje što oni trebaju raditi u životu, onda ih ti pitaš, a dobro, a šta ti želiš raditi u životu? I onda bude ono, kako to sad pitanje? Pa mislim, pa moramo biti na faksu, jel ako si uspješan, možeš ići na faks, što ne? što je isto zanimljivo mnogi danas najuspješniji ljudi na planeti nisu završili faks ne da vas obe shrabre. ali uglavnom mi smo stalno uvjetovani tom okolinom ova moja priča vam ilustrira ova priča da ne nekada jedna, jedna, jedna odluka je dovoljna da vam se promijeni cijeli kurs smjer odredište vela luka korčula ili ne znam negdje drugdje ankona spomenut ću je baš podsjeti me Dakle, to je ova je jedna stvar. Druga stvar, ovo već nije toliko psihološka, ali kao pol psihološka, ali ovo je kratko. Ima još jedna fakat neobična stvar kod čovjeka. Dakle, prva je da je slobodan. Da čovjek u pravilu je slobodni, to vam se inače zove u filozofiji slobodni moralni agent. To smo mi, to vam je službeno ime. Slobodna volja je slobodni moralni agent. Druga stvar je da čovjek ima a, ludu, ludu, ludu sposobnost je da može nekada, donijeti odluke koje su apsolutno suprotne i njegovom instinktu i svim mojim dolje uvjerenjima. Dakle, ne samo da može drugačiju, da ti instinkt kaže ne, ne, jedi, jedi, a ti neću, neću, vježba, ču. Dakle, to je ono kao onak na koso. Nego baš apsolutno u suprotnosti. A način kako to čovjek radi, može to napraviti da ima jednu u tom kontekstu nevjerojatnu sposobnost da se može osloniti povjeriti nekomu ili nečemu drugome osim sebe za taj, kako se kaže, outcome, za taj, za neki željeni ishod. Da, trebamo ponoviti? Dakle, čovjek može biti suprotan od instinkta i to na način ludi da može za taj ishod koji je suprotan, može se povjeriti nekom drugom. Dakle, povjeriti na bilo koji način, da mu to, to ili on ili šta god, da mu pomogne da se to nešto ostvari. E sad, pitate se šta je ovo priča. Pa da vam ovo malo ilustriram, zapravo meni jedna od najboljih... Aha, to su nam antene. E, da, to je odluka. E, da vam ovo najbolje ilustriram, malo ću vam predstaviti meni vrlo draga, dakle, jednog vrlo ekscentričnog čovjeka koji to ilustrira. Dakle, ovaj čovjek koji je živio u 19. stoljeću, točnije... Ono što je pod sjemljom, zanimljiv ekscentrik, dakle, zove se Jean-François Greve. Inače, poznati kao, možda ste nekad negdje čuli, kao veliki blondin. Jeste čuli kad za velikog blondina? Sram vas bio, šans. Uglavnom, on je čovjek koji je živio dakle u Francuskoj, onda je migrirao u Ameriku. I on je 1850. godine počeo sanjati, dakle, već ste tada imali one hodače, to je ono bilo vrijeme onih mađoniđera i svašta nešto, i on je odlučio, a, njemu je onako postoje opsjednut sa idejom da on želi revolucionarizirati hodanje po užetu ili po žici. I spektakl koji je on imao sanjao je bio da se razapne uže između Kanade ili Kanade i Amerike, Sjedinja američke država, tamo gdje su Niagara Falls slapovi, malo niže, i da će on na spektakularan način preći preko užeta. Uglavnom, a, on i njegov menadžer ovoga, su jako onako pažljivo ovoga, smišljali taj event ovoga, i odlučili su to uh, uže, inače to je on, uh, stvarna fotka na onim starim fotoaparatima. Uglavnom, odlučili su to uže razapeti na udaljenosti od, pazite ovo, 350 metara. To je, uda, to je koliko je dugačak američki nosač aviona. Dakle, to avion može sletiti. Dakle, na toj udaljenosti. I odlučili su posaditi to uže na jednom dosta onako nezgodnom mjestu. On no, nije baš dobro centriran ovoga projektor, pa se ne vidi dolje. Ovoga, jel su dolje, dolje su stijen. Ovdje čak rijeka nije baš nešto ni preduboka. Dakle, pad uglavnom je ono spektakularan i završava sa, sa, zvukom splash. Ovoga, dakle, ono više manje sigurna smrt. Gdje su mi sad nestala? Možeš primaknuti taj cijeli stalo ovdje, ne? zašto ovo ne hvata? Neko ovdje zrači, jel ima neko 5G odašiljač ovdje? Jesi to vi sad ugasio? Ajde samo vrati na ovo gdje, gdje, je taj most. Uglavnom, sorry da sad me tehnika... Ono što me treba služiti mi sad radi probleme. Eto, i sad ti vjeruju tehnologiju. Ovoga, uglavnom, uh, oni su, on i njegov menadžer su organizirali taj event. Uh, pripremao se za njega četiri godine. Event je došao, znam točno na pamet, dakle 1859. u 17. sati Dakle, predvečer, savršeno ovo ono. Dakle, oni su organizirali događaj gdje će blondin napraviti revoluciju u hodanju po žici. Da ste, ako ste htjeli prisustovati ovom spektaklu, morali ste platiti čak 25 centi. Dakle, ono je korter. Čak je organizacija bila toliko dobra, ako ste... da još dva klikne, onda su ove dvije slike. Ovoga, čak ako ste bili spremni platiti još 25 centi, imali su istolicu za vas. Uglavnom, kada je došlo pet sati, Blondin je pozdravio okupljene, mora se derati je, ojma na drugoj strani. O, čoveče! Sija. A tehnologija služi, a, a ja napadam. I uglavnom, a, on je krenuo hodati po toj žici. Sjetite se o čem pričam ono, da nekom... Sjećate se konteksta, jel? Znam da me niste izgubili, ok? Dakle, krenuo je hodati po toj žici, u jednom trenutku je stao, legao, i ležao jedno kraće vrijeme. A onda se ustao iz ležećeg položaja, pazite na žici, dakle dolje je ono sigurna smrt, digao se na jednoj nozi i onda je još prohodao. Taj prvi prolazak je trajao čak 20 minuta i bio je šukantan. Svi su bili ono, ovo je bog novi, polubog. A on je onda rekao još zanimljiviju stvar. Ko vjeruje, ali to ćete podmiriti sa 25 centi ekstra, da se mogu vratiti na drugu stranu još spektakularnije. Ljudi su, da je, da, moramo vidjeti, mislim, ako se ubi ubije se, ne? Da skratim sad cijelu priču, nemamo vremena toliko. Na kraju je on išao opetovano i svaki put je postavljao isto pitanje. Jel želite još veći spektakl? Tako da je on na kraju prošao nekoliko puta hodajući u rikverc, vozio je bicikl, hodao je za vezanih oči, onda je na kraju bacio motku pa je bez motke prehodao i zadnji, predzadnji zapravo, o, sad ću vam reći koji put, predzadnji put je on na kraju natovario, je, i progresivno je dva puta je to povisivao, na kraju je prehodao sa dvije vreće krumpira koje su zadnje imale 75 kila je na leđima, to je hodoje 350 metara po užetu dolje smrt. Uglavnom, do tog trenutka menadžer, sad ako si možete malo koristiti mašno, menadžer je pres, on je onaj koji skuplja lovu. Dakle, menadžer je već ono punih vreća para, ima onih quarters, ono dobra, dobra, dobra zarada, veliki smješak, ali onda se dešava šok tog eventa koji je i samog menadžera šokirao. A to je bilo sljedeće pitanje koje je veliki blondin pitao publiku. Rekao je, da li vjerujete da se mogu sa ovih 75 kila vratiti natrag? <laughs> Mislim sad, kad je cijelo vrijeme oduševljavao, šta s, mi, mi, kak misliš, ja se mogu vratiti pa nam, pa već si prošao, šta sad, pa nije problem se vratiti natrag. I sad su ljudi, da, da, vjerujemo, vjerujemo, uuuu, ono, jel? Malo, kristi, maštu. A onda je rekao, stvarno mi vjerujete? Da, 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 vjerujemo, vjerujemo, najjači si, najveći si, ti možeš sve. I onda je rekao sljedeći, ako mi stvarno vjerujete, onaj koji vjeruje, mora imati ispod 75 kila, neka sjedne na moja leđa, ide sa mnom preko i dobije cijelu zaradu od ovoga događaja. Šta mislite? Ko se javio? Ni, ne, niko, nije se ni niko javio. Niko je u Dubrovniku. Šta ćeš, niko. Da, nitko se, nitko se nije javio. Da završi priču o tom eventu, na kraju, neko se mora javiti. Da dokažu da je to moguće, ali on to nije znao. Na kraju je blondin pozvao svog menadžera. Imamo sliku toga. E, sad si ga povisio gore, kožeš. Dakle, ovaj menadžer, točno taj, <laughs> Vidite mu, ovoga, ja bio je presretan, uglavnom menadžer je morao sjesti gore. I ono što je zapravo, da sad imate ono kompjuterski, da sad ovo kao film, sad bi trebao film stati onako ono, kod National Geographic, sad bi se trebala zumati kamera u mozak čovjeka, jer ovo što on sjedi na leđima ovog čovjeka je neživotinski, ovo je ljudski na način po čemu je čovjek sposoban. Dakle, on je zbog pritiska, okoline, zbog zarade i svih tih nadrazloga, on je odlučio napraviti stvar koja svaki atom njegovog bića je rekao ne, jesi lud, nisi normalan. I on je mogao se poveriti ovoj datoj situaciji nekome drugome i donijeti odluku ovoga da napravi neživotinsku stvar. Ok. Da, to je baš zanimljivo. E sad, da se mi malo konkretiziramo za i ovaj kampi i ono što mi ovdje radimo, ovo vam je, to vam je kraj psihologije na kojoj sad stoji sve ovo dalje što ću reći. Ako ovo kužite, skužit ćete i ostatak. A, e, reći kada rikne baterija, imam tu džepu pa ćemo zamijeniti. 52, ok. Dakle, ne znam jeste primijetili ovoga, ova tema ovoga da ovo se ne zove kamp, ovo je uzlet ili kako ste već nazvali. Skužili ste da ovo ima nekakvi kršćanski karakter, jel, ali smo pametni. Jel, jel, ko skuži da ovo nema kršćanski karakter neki? Jel ima neko? Jesi ti digao ruku? Nis, ne, nis. Dakle, svi znamo da je ovo neki jel, priča oga je, a joj da nalazimo se u crkvi, ima tu i križ. Dakle, očito je ovo nekakva kršćanska spika ovdje, tu smo mi nešto zajedno. Sad, pitanje koje se mi nekad u fokusu pitamo je, ovoga, zašto smo mi baš odabrali kršćanstvo? Dakle, um, po čemu je, mislim, kad bi ono isto gledao kao i za čovjeka, nekad se dobro pita najjednostavnija pitanja. Po čemu je kršćanstvo jedinstveno? Kršćanstvo je zapravo u pravilu jedinstveno po mnogo stvari. Postoje mnogo razloga zašto smo se mi kao fokus opredijeli za kršćanstvo. Mogli smo mi biti budisti ili, ne znam, muđahedisti. Mogli smo biti svašta. Ali mi smo odlučili se, jedan od razloga, zašto smo se odlučili baš za kršćanstvo je i u toj, ta odluka leži u toj jedinstvenosti kršćanstva koja se između ostaloga očituje u tom uvidu koje kršćanstvo govori da ima o čovjeku i govori o toj jedinstvenosti čovjeka koja vam se inače očituje u ovoj riječi. Ako znate grčki, sve znate i možete ići kući. Sve ste skužili. Ja zna neko pročitati ovu riječ, a ne ti. Ti se samo iza sad ti. Ja zna neko drugi znaš što to znači? Vjerovati. Tako, znači vjerovati. I sad ćete neko reći, ajme, pa kakve su ovo fundamentalne stvari, ja sam mislim znači da će ovo biti sve naprednije. Problem je, dakle, kršćanstvo je po tom zanimljivo da, da tu riječ toliko forsira i zapravo mi to zovemo kršćanska vjera. Zašto je to zanimljivo i mi to opet uzimamo zdravo za gotovo, ne kužimo koliko stvari ne kužimo, najjednostavnijih. Riječi su vam, evo imamo ovdje, Anita je isto ovoga, po struci jezičar, pa će ona to ovoga, puno bolje bi mogla objasniti od mene. Mi gledamo riječi kao obično jednoznačne riječi, pa ova riječ mora značiti to. No, zapravo riječi vam i nisu baš nužno takve. Riječi su dinamične. Ako jednoj riječi date prvotno neko značenje prije 2000 godina i onda je se promijene neke okolnosti, konteksti, naglasci, kultura, čak i filozofski obrazac, Ovoga stavite samo malo tu istu riječ s tim istim značajem u drugi kontekst, dajte joj dovoljno vremena i ta riječ će promijeniti e, svoje značenje. Recimo, ja se nisam sad mogao, ima ovakvi vijenci, se sjeti nekog primjera, ja se nisam mogao sjetiti druge riječi na brzinu kad sam ovo pisao, recimo, od riječi pučanstvo. Dakle, riječ pučanstvo u prijevodima, zapravo je francuska riječ u originalu, ne znam, ne na... uglavnom to je riječ koja je bila izmišljena od strane plemstva, da se oni, dakle, to je riječ distinkcije, dakle, da oni mogu se razabirati, mi smo plave, plemenite krvi, mi smo posebni, a vi ste kmetovi. Ovoga, to jest riječ je pučanstvo, puk, puko, znači obično, ok? Dakle, to je nešto značilo prije samo 300 godina. Dakle, distinkcija i vi ste nešto... Mm. A je, znate sad šta se treba dešava u Hrvatskoj? Šta radite? Možete naprijed na e Šta radimo sad trenutno? Šta se dešava? Ne COVID. Popis čega ne zove se baš stanovništva, nego popis pučanstva. A zašto danas riječ pučanstvo znate šta znači? To je prije je bila riječ ekskluziviteta. Dakle, mi smo posebni, vi ste takvi. A danas pučanstvo naglašava inkluzivnost. Dakle, Hoće reći, kad popisujete pučanstvo, kog popisujete? Ne popisujete političare ili ove koji su kao moderni plemeni. Ne, popisujete sve. Upravo ta riječ, dali smo joj dovoljno vremena u drugim kontekstima, danas je to riječ kao je u jednom izvanom značajima zapravo drugačije značenje njene povesne. I tako mi je sa velikom većinom riječi. Tako da kad čitamo Bibliju, to su riječi koje su već stare, jako, jako stare, 2000 godina. Pa je tako riječ vjerovanje i vjera zapravo jako drugačija u današnjem riječniku do što je nekad bila. No, mi smatramo da mi kužimo Biblju, ali zapravo koristimo pučanstvo, modernu riječ za nešto što je staro, a to staro uopće nužno nije to htjelo reći. E sad šta se desilo sa riječi vjerovati? Dakle, jedan od filozofija koja je jako utjecala nas i mi nismo svjesni koliko je bio taj racionalizam, to renesansa i ovo ono, da ta probuđivanje racija, racio je sve, vaša pamet, vaša pamet, vaša sposobnost, zaključivanje je došlo do te mjere, uglavnom da skratim ovu priču, etimologiju riječi, uglavnom vjerovanje je u današnje doba postalo sinonim koliko se vi intelektualno slažete s nekom činjenicom. Dakle, koliko imate nekih argumenata i evo dam, dam primjer za to. Recimo da ja sad izjavim izjavu vjerujem da vani pada kiša. Šta ja s tim govorim u modernom rječniku? S tim ja govorim da čak to reći i da vidim, ali možda je zavjesa pa nužno ne vidim direktno, ali ono čujem i mogu reći to. Ili sam, negdje smo u nekoj, u nekoj zatvornoj prostoriji, sam siguran u neku prognozu, ono koje sam pročitao i znam da sigurno sad pada. Ili, recimo, ovijenci sad izlazi van i sada se vrati unutra i da donese mokre, ono, ove, kak se to zove, ove otiske sa cipela. Ja bi po tome, ono, aha, aha vjerujem da vani pada kiša zato što je on donio mokro. I sad, dakle, šta mi s tom informacijom ne govorimo? mi ne govorimo da je na ta informacija na bilo koji način nas ili obvezuje ili da će ona zahtijevati od nas bilo kakvu neku aktivaciju. Dakle ne, ti kad vjeruješ, ti govoriš intelektualnu stvar. Dakle vjerujem da je da, da, da Anita se danas kad ju gledam, vjerujem da se počešljala. Dakle to sad mene više ništa ne znači, ništa drugo osim to ja prepoznem po nekom nekom nekoj činjenici da se to desilo. I vidite, upravo u toj pasivnosti te riječi, samo intelektualne, leži razlika od onoga što je ta nekad riječ značila. Zato što ona značila nešto potpuno suprotno. Skoro pa suprotno. I sad objasnju vam to. Dakle, kao vjera, krišćanstvo govori da kada, kada koristite riječ vjeru, vi govorite o nekom osobnom iskustvu koje vas mijenja. Dakle, koje je aktivno. Dakle, to je puno daleko. Joj, gle, vjerujem da vam pada kiša. So what? Mislim, osim ako ne idem van, ali pravno me nije briga to govori, dakle, o ne... E sad, reći ću vam kako to radi za blondina, ovog velikog šetača. Svi ovi ljudi koji su promatrali taj spektakl, on je njih zapravo smjerno ispitivao, jel' vi vjerujete da ja mogu. Vjerujemo, vjerujemo, vjerujemo. Po racionalistički, da, oni su vjerovali. Pri... Vidjeli su već da je prehodno, ha, valjda je lud, ako je lud, 25 centi da se ubije i to će biti spektakl. Tek je jedan, kad je završio cijeli event, od tog događaja je jedan izašao kao vjernik. <laughs> U svim smislovima. A to je menadžer. Zašto? Zato što se kod menadžera promijenila sintagma na ono biblijsko značenje riječi vjerovanje. Jer nije bilo ko vjeruje da ja to mogu, nego je zapravo to krajnje pitanje bilo za menadžera je tko vjeruje meni. A vjerovanje meni u ovom slučaju za njega je značilo aktivno znanje, to jest neaktivno. Dakle, to je od njega actually zahtjevao da on sjedne na njegova leđa. To ga je iskustvo promijenilo. Dakle, nije bilo pasivno intelektualno priklanjanje činjenici, nego je bilo promijenilo. I ako hoćete skužiti kršćanstvo, ako hoćete ovoga, jel niste kršćari, ili razmišljate o tome, ako želite nekom pričati o tome, ako im ovo znate objasniti, na jedan jako cool način ćete modernoj generaciji znati i objasniti šta je kršćanstvo. To je razlika kršćanstva nasprav svega ostaloga. Um, još jedna stvar, to je osoba, a to svi znamo, po kojoj je kršćanstvo posebno, jedinstveno, je osoba. Osoba je Isus Krist. Ko nije čuo za Isusa Krista? <kuh> Odite u bilo više manje. Odite više manje u bilo koji kutak svijeta. Ovoga, ljudi su čuli. Čak i oni misionarišta odu u Tunguziju. Ma Tunguzija je još super, nego Zanguzija ili znam bagajda bar, ja neke prašume pa pitaju, pa ne znam točno ime, onda pitaju neke stvari, ljudi su prašumi čuli za Isusa. Što je onak zanimljivo? I zanimljivo je sa Isusom da je on onako, fakat, ne samo da je jedinstven, nego je, nego je jedinstven po tome što čak su ga većina rivalskih religija svijeta ga uvrštava u parton velikana, što je zanimljivo. S time da sam Isus, kad ga malo čitate, vidite da je on sa, pogotovo sa svojim vrlo isključivim izjama, on je rekao, ja nisam došao biti dio ničijeg sistema, nemojte me uvrštavati. Dakle, one izjave, čuli ste da je Isus rekao, ovoga, što trebamo raditi, ja može živjeti vječni. Dijelo je ono da vjerujete jedino u onoga kojeg je otac poslao, misli na sebe. Ili kad je rekao, ja sam put istine život, nitko, nitko ne dolazi ocu osim po meni. Dakle, neke njegove ovoga izjave su ekstremno isključive, ali su jednostavno on je toliko fascinantan da ga cijeli svijet gleda kao što je gledao na neki način tog velikog blondina. Ovoga, jednostavno prefascinantan. Pa recimo zanimljivo je, ja ovo sam za tebe pustio naču libre, sad preskačem sve ove movikle. Opće mi možemo, jel, ima zvuk ako pušta, puštamo na... A sad mi je već prošlo tak da ovoga, za to ono vjerovanje stvari. Nema veze. Mogu vam pustiti na kraj ovoga, malo se žurim da vas previše ne davim. Ovaj, recimo divljenje. Dakle, ovo su kao neki... Aj, pusti ga, ajde. Um, recimo danas kad idete na faks ovo ono vjerovanje u šta ili nekoga, recimo, ne, to nema, <laughs> makni to. <laughs> ovoga. To je ono, danas ljudi u svašta vjeruju, ali zapravo vjeruju, gledaju tog blondina, niko neće oči na nje, na, skoči na njega. Ovoga, ja recimo, vrlo, dok sam ja puno više radio sa studentima, mnogi su mi govorili upravo to, I believe in science, mislim na hrvatskom. Ali zapravo u tom modernom načinu, kad ti kažeš ovoga, zapravo s tim su oni rekli sljedeću stvar. Nisu oni rekli da će oni zbog toga postati znanstvenici, da njih to stvarno zanima. Ne, oni su samo u znanosti go, ono, našli da je to nešto zanimljivo, intrigantno, ali ili će oni postati znanstvenici, njih će možda nužno početi čitati znanost. Ali on jednostavno kaže, ja vjerujem u znanost, šta mi sad imaš tu pričati o nekom Bogu. Ovo ga samo pokazuje, dakle, taj kontrast. No, natrag na ovo, dakle, Isus kao taj neki, ono, kao jedinstvenost, Recimo, ne znam jel' znate hinduska, hindu, ovi, svi, to su zapravo zajednički svi istočnjaci, oni um, i hinduizam i budizam prepoznaju ovoga Krista i oni ga recimo nazivaju većina njih kao najvećeg gura koji je kad živio. Što je zanimljivo, jer on se nikak s njima ne bi složio. Pa čak i ovi is, i, i, is, islamovci, fundamentalisti i sve to, kad pitate njihove teologe, oni smatraju da je Isus bio najveći proroka. Dakle, nije sad oni ne prepoznaju Isusa. Što je zanimljivo? ali ga gledaju kao blondina onako iz publike i ono, vao. Wow. Recimo, ne znam jer ja znate koji je Gordon Wells. On je možda jedan od najvećih povjesničara koji kad živi, koji je ono, ona Britanika, enciklopedija i sve to. Sada vam to ne čitam. Uglavnom, on kao ateista kaže. Dakle, i danas vam to stvarno ateisti kažu da oni ne vjeruju, ne vjeruju, ne vjeruju Isusa Krista, ali fora je sa Kristom da kad gledate njegov život, dakle, maknete čak i nadnaravno ono što je on radio. Uuuu, uu dopovodi i sve te stvari. Kad sam gledate njegovu retoriku, njegov etički okvir koji je on postavio, način kako se odnosio prema suprotnom spolu, na ono, sve te stvari, mi smo fascinirani. Dakle, sociolozi, psiholozi dan danas izučavaju taj življenj. Ono, fascinirani smo. I on isto kaže, nevjerovatno da je taj čovjek koji nije očito iz izvještaja bio ni bogat, ni utjecajan, nije napisao niti jednu knjigu, a zapravo je prepolovio povijest da mi danas računamo vrijeme od koja je danas godina. 2021 nakon krize premda je taj eh, Fra franciskanac koji to računafuje za četiri godine vrlo vjerojatno ali ipak dakle računamo poslije krista no ima jedna stvar vezana da se malo fokusiramo na njega na krista ima jedna zanimljiva stvar ako hoćete skužiti krista je da u pravilu svi se i kršćani i nekršćani se dive Kristu. Zanimljivo, često će nekršćani reći razlog što mi nismo kršćani, zato što gledamo vas kršćane vi živite svoje živote. <laughs> Nešto je to čuno, ali Krist nam je super. To mi vrlo, vrlo, često ljudi kažu, što je po meni naša sramota. Ali ovoga, fora je što dakle većina ljudi se dive Kristu. Kao što su se divili blondinu. I kad malo čitate, ponavljam, kad čitate Krista, malo taj evanđelje, malo pažljivije, malo koristite svoju pamet, čitate Bibliju, skužite da zapravo Isus apsolutno ne žele da se vi njemu samo divite. Zapravo, kad mu se samo divite i poštujete ga, vi ga vrijeđete. Ne znam, ste sad... Okay. Vi koji jeste u crkvi, kršćani, to je onak. To treba malo zahtijeti da malo razmislite o toj izjavi. Jer naravno da on želi da se mi njemu i divimo. Ali ako mu se samo divimo, mi ga vrijeđamo. Da je on htio da mu se divimo, onda bi došao u drugačijim okolnostima. Način kak je on odabrao, riječnik najčešće koje je on koristio, način kak se oblačio, kak je živio svoj život, on je baš živio da vas ne zadivi svojom ljepotom. I u tom je njegova ljepota. Da je htio da mu se divite, u ono doba ne bi došao u, u Palestinu, Zanguziju, u onog doba okupiranu s tim židovima, s velikim nosovima. Ovo je malo rasistički, nego bi došao, ne znam, na rimski dvor kao potomak najvećeg ono Augustina, dakle imperatora, bio bi njegov najljepši sin i koji bi osvojio sve svojom. On je to mogao, ako okay, je to šta je. Ali on je došao kao bebo u štali. Onak, baš zanimljivo. I sad, htio bih pročitati zapravo jedan kratak odlomak. Imam ga ovdje, ovoga ispisanog. A klik, nemam pojma kaj je nešto, interferencija. A je? Jel se to kompjuter malo zblesi? A kad nije Mac. A ovo moramo zato što je citat. Jeste ja ne treba naći libre. baš dobro. E. Ja ću vam pročitati ovaj odlomak. Aha, još, evo, još malo. Kaže ovako. Svjetlo, iz, ovo čitam iz Ivanog evanđelja. Ovo je proslov, dakle početak. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. Bijaše na svijetu i svijet po njemu posta i svijet ga ne upozna. Svojima dođe i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božja onima koji vjeruju u njegovo ime. Dakle, onaj koji nije došao da nas zadivi, on kaže, dakle, Ivan evanđelista gledajući njegov život, kaže da je on istinsko svjetlo. Što radi svjetlo? Danas samo pitamo jednostavno pitanje, kao da smo u vrtiću. Što radi, što radi svjetlo? Ti si oftalmolog, već tali si to. Oftav, ten, ne. E. Dakle, svjetlo, svjetlo rasvjetljuje. Svjetlo dovodi na vidjelo. Ono što u tami ne bi vidjeli. Zar znači, nisam briljantan, je li tako? Recimo, ne znam, slabo osvjetljenje ovoga. Recimo, a ne znam, ste kad doživjeli ovo? Aj stisni play, the space. Is this? Ne, jeste, znate šta je ovo? Tako je. Dakle, ono kad ste u sobi, koja onako se čini jako čista, ali onako ne ovak, sad smo mi u hladu možda ovdje, i sad imate neki ono kaoč ili da ga dobro nalupate malo. I onda bi vidjeli ovo. Dakle, to je prašina. Dakle, to radi svjetlo. Svjetlo donosi, to je stavlja da vi možete vidjeti ono što prethodno nije bilo vidljivo. I e sad, na šta se ovo odnosi da je Isus kaže da je on to svjetlo? Šta? Ali da rekao si da ćete produžiti pa krenuli smo u... No, je, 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 je. Ovoga. Dakle, na šta se odnosi to je da je Isus istinsko svjetlo? Odnosi se iz ovog teksta, sad nemamo ga vremena baš ono u detalje raz, razglabati, ali najjednostavnije je ovo. On kao svjetlo je vezan za istinu. Da makne sve predrasude oko nekih lažnih ideja što bi mogla biti istina, zapravo on je svjetlost da otkrije istinu i zablude, to je ta prašina, vezano za dva najjednostavnije pitanja s kojim smo počeli ovu prezentaciju. Tko sam ja, tko je čovjek i tko je Bog? I to je to. On je zato došao. Da, po, da, izlupa jastuk kao svjetlo da vam pokaže pravu stvarnost. Recimo, u mom životu je to išlo ovako. Dakle, ja sam isto klinac jako puno čuo o Bogu i to je meni se obično nije sviđalo, da to više manje moja baka pričala, to su bile po meni sve nekakve zablude. I onda u jednom trenutku, kao neko kao lampu upalio i rekao je jednu izjavu, kao što mi je doktorica ona bila rekla, ona, da neću priživjeti 50 tako mi je iz kršćanstva neko lansirao strelicu ono kao granatu ili to je više bila nuklearka ovoga koja je mene raznila, a ona je ovako, nuklearka je imala na sebi bomba ovakav potpis. Jer svi su sagriješili i lišeni su slave Božje. Samo ta rečenica je meni promijenila život. Zašto? Zato što je ta, ta istina koja dolazi od ovoga o kojemu pričamo je meni bila kao jedna lampa koja je razotkrila u mom životu Nešto što sam ja zapravo duboko znao da je unutra, a to je sve to nekako, sva ta prašina, sve to smeće, ovoga iskužio sam da nešto meni ne valja. Ali sam znao, intelektualno se nisam htio s tim složiti, da je nešto čak ne samo da ne valja, nego da je duboko slomljeno, zato što ovaj kraj te izjave kaže i liše nisu slave Bože. Nešto sam kužio, ali sam znao objasniti da se ja stvore za nešto drugo, veće, ali nešto je slomljeno, razlupano i samo je prašina. I koliko god sam se opir o tome, ja, meni su, meni, su, prolazili tjedni, ja sam se mučio, mučio s ovim i skužio sam da je to... Skužio sam tu slomljenost koja je zapravo bila prije, ali sam shvatio da dok se nisam suočio s ovom izjavom, da ja nisam bio nikom odgovoran za tu izjavu. Da nisam kriv, da je to moja stvar i eto, takav sam, kakav sam. A onda sam skužio da sam zapravo odgovoran i to pred Bogom koji to vidi koji je zapravo ta lampa i koji kaže, ali lišen si od toliko toga što bi ti mogao biti. I ovo gdje si sad je vrlo loše. I u tom cijelom razmišljanju ja sam skužio jednu onako zanimljivu stvar, a ta je da ako bi se ja htio približiti tom svijetlu, i to je bilo nemoguće. Zašto? Ne znam ako znate za prašinu, ako stavite recimo ovu prostoriju da stavimo jako malo svijetla, onda bi vidjeli malo prašine ali približavajte ili izvor svjetla ili to, to mjesto jel, svjetlu. Znate šta će se desiti? Da li će prašina nestati? Ne, nego šta će se desiti? Prašina će postajati još veća. Što ste bliže svjetlu, ono još više rasvjetljuje. I ja sam skužio, ja sam tama, kakva god prašira, kak god hoćete, Bog je svjetlo, u pravilu, u jednom trenutku su mi skoro bila to tragi komična slika ovog šetača, kao da je neko razapeo, ali ne, iznad Niagare ono to je bilo 350 metara, nego od a i Biblija često koristi tako jedan sličan žargon, kao da je neko razapeo uže, ali između Zadra i Ankone, evo je, i kao da se od mene traži koji nikad nisam hodao po žici da probam dopuzati na drugu stranu. Dakle, otprilike prilike to vam izgleda, daj pusti ovaj video sljedeći, nemoj spavati. ali da se vidi na televiziji. To je onaj što hoda po žici. E, taj. A ubi reklamu danas. Neće je taj čovjek awkward neugodnjak. Ta faca, tu facu koju ste vi sad složili, sam ja imao razmišljajući o Bogu. Um, jel ja da niste malo šok terapija? Znam da je sad dolazim kraj. Um, zapravo sam ja kroz taj prvi, dakle, shvatio sam tu jednu stvar. Dakle, on je svjetlo, ja sam shvatio tko je on, tko sam ja. I u pravilu sam skužio da na toj drugoj strani na kojoj bi ja kao išao, ako kužim da bi ja nešto htio više, sad to trebamo još doći do vjere, komponirati vjeru da smo gotovi za danas. Ja sam skužio, ali kud ja želim ići? Želim ići na drugu stranu na kojoj e, sjedi ili je potpuno savršenstvo, a ja sam daleko od savršenoga. I vjerojatno kad bi uspio nekako prepuzati, sam što je u pravilu nemoguće, treba mi neku pomoć. Ja vjerujem da, kakav sam se ja onda vidio, da bi vjerojatno onaj vampir ovoga. Znate ono, jeste gledali kad filmove s vampirima pa kad ih rasvijetli jako svjetlo. Onako, eksplodiraju. Ja sam imao feeling da bi se to meni desilo. Da se suočim stvarno sa blizinom Boga, da bi ja zapravo umro od onoga ko je on, šta je on i ovo ono. I u pravilu tome, i tome je dovelo do tog trenutka da ja razmišljam, ok, počinjem, mislim da počinjem kužet Kriste, zašto je on došao i šta je vjera u pravilu sam, ta cijela priča je mene počela dovoditi do jedne odluke. Sjećate se odluke s početka. Dakle, ona, ona je cijela priča. Meni je doktorica rekla, dakle, kad sam ja bio kod doktorice u uredu, dakle, ona je meni mogla pričati općenito o, o dijabetesu, o pretilosti. O... I ja sam to mogu sluši kao onako s objektivne istine. Da, nije dobro biti debel, znaš da, visok tlak, pa da to je stvarno loše za ljude. No, kad je meni doktorica to govorila, šta se meni desilo? Ja sam te istine, a to sjećate se i vjere, ja sam počinju nju svačati, I took it personally. Svačio sam i osobno. U ovom trenutku, dok kršćanstvo ne take personally, u smislu to nešto raj pakao, mi i ljudi koji idu u crkve, mi cijeli život slušamo o tim istinama, ali to su, da, da, zločesti idu pakao i mi smo dobri, ali sve to nekako, jel, mi, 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 mi. No, fora je s kršćanstvom je da je ono osobno. I ja sam u ovom trenutku počeo stvar svačati osobno. Iskužio sam za mene, aha, moment je bilo upravo to. Nije bitno koliko vjerujem. što je jako isto zanimljivo nego kome vjerujem. Dakle, zbog ovog racionalizma, što mi krivo tumačimo tu riječ, mi smatramo i kad govorite ljudima o vjeri, ako im govorite, ljude najviše muči, pa dobro, pa pa vjerujem ja malo u Boga, ali ti sad što mene traži ono, stvarno velik korak vjere fora vam je da kršćanstvo uopće nije takvo vjera nije količinska dakle to je radi taj intelektualizam i racionalizam koliko ja snažno vjerujem da vani pada kiša to je zapravo ako uzmete ovaj okvir u pravilu nebitno isus je rekao ako imate vjere koliko kao malo najmanje zrno od tog podneblja nego zrno može se to izrastu u najveće drvo dakle opet ono nije bitno u koliko vjerujete nego kome vjerujete da je ovaj menadžer htio svatit sve intelektualne probleme hodanja po žici, da je tražio potvrdu da li bi on uopće sjeo njemu na leđa, nikad ne bi sjeo. Zapravo količina potvrda, argumenata za tu priču da će on stvarno i s njim uspjeti prehodati je za njega mogla biti destruktivna. Dakle, bolje da je manje znao. Što je isto zanimljivo. Da vjera, ona ne isključuje mozak, ali zapravo racio i to naša pamet vrlo često ovoga. I zanimljivo da vam završim tu priču šta se desilo na žici. Da, to sam skoro zaborio. Dakle, oni su stvarno otišli na žicu i u, i, i, u početku mu blondin ništa nije govorio. Ovoga. I onda su se jedno, pet metara su čak prehodali bez da mu je blondin ništa rekao. Ovoga. I počeli su se jako njihat, skoro su pali. I onda je blondin, tek pro, mislim, fakat je bio manijak, onda mu je progovorio i rekao mu sljedeću stvar, koja je on, kaže, menadžer kasnije u biografiji promijenila život. On je rekao, ono što sad trebaš napraviti je sljedeće, prestani sam pokušavati kontrolirati ovu situaciju i preći preko, jer nikad nećeš uspjeti. To je bila prva izjava. Druga izjava je, kaže, ti sada trebaš prestati razmišljati i osjetiti moje tijelo, kad se ja nagnem u ljevo, ti se nagni u ljevo. Sam nam moraš postati jedan. Kad se ja nagnem u desno, ti se... i tek tada se ovaj počeo malo opuštati i zapravo tek u trenutku kad se on predao nekom drugom, kad je na neki način odlučio prestati razmišljati i on kontrolirati situaciju. Tek tad su se oni jedva, kažu da su se ono zibali, po par metara je bila amplituda zibanja, dakle ono, fakat su za malo pale. Da završimo ovu cijelu priču. Dakle, a dobro, hoćemo preskočiti. Malo hoćemo, malo neće. Ne znam, jeste isto tako primetili ako ste letli kad avionom. Ako letio kad avionom. Jeste primijetili jednu jako zanimljivu stvar? Da kad ulazite u avion, vas čeka uvijek jedna ta ista osoba. Mislim, nije uvijek ista, ali iste funkcije. Ko je to? Ne, ovo ima četiri trake. Primijećujte, jedan, dva, tri, četiri na rukavu. Znate koji ima četiri trake u avionu? Jedino, kapetan leta ili avion. Ne avion, nego pilot. A znate zašto pilot stoji? Ovoga? Zašto se vam pozdravlja? Zato što nema pametnije stvari za raditi. Ima on puno stvari za raditi. Šta si htjela reći? A oni da na to To je jedna od manjih stvari. Prema se danas to radi na gejtu. Dok si došao avion već je prekasno. Ali jedna od stvari je, to je stara stvar, dakle prije ovih terorista, razlog je taj zašto. Zato što kad vi lazite u avion, vi ne znate, vi niste svjesni koji ste vi vjernik. Zašto? Jer vi kad dođete, hodate u avion, vidite tog lika, vi vidite te epolete, vidite kapu, vidite lijepe zube, značku, onu pilotsku i vama se desi nešto jako zanimljivo u vašoj glavi. Da vi nešto ne radite. Vi ne idete tom pilotu i kažete recite meni koji si ti obuku iz letenja završio, po kojim procedurama znaš ljetati ili znaš ljetiti po kiši, da ono da ispitujete pitanje. Ne, vi vidite to što on treba imat i zaključite nevjerovatnu stvar. Da vi vjerujete tom čovjeku. Kako vi znate da on nije serijski ubojica? koji ne zna letiti. Da je neki demented ono, ne, mi radimo najveću stvar i onda sretno sjednete u to i naručite si kavicu i ono, apsolutno ste opušteni. Zanimljivo je da kršćanstvo uopće nije drugačije. Kad bi ja, meni je uvijek ono, mislim, ništa posebno u ovoj slici, kad čitate Krista, i ovo je, ovo je kraj ove prezentacije, kad čitate Krista, zapravo, Isus nije antiintelektualan, on Vam želi dati jako, jako, jako puno odgovora. Ali ako želite shvatiti Krista, da biste shvatili Krista, da bi se nešto promijenilo vašem. Jer mnogi ljudi kada razmatraju religiju i vjeru, oni žele ono, ono, promjenu vjerovanja, karaktere, da postanu bolji, finiji. Ali zapravo da bi se onda najčešći način kako to ljudi pokušavaju napraviti je da pokušavaju, ne znam, pa idem sad redovito u crkvu, pa se redovito molit, pa redovito čitati Bibliju. Nekakve prakse koje kao, neke procedure da promijene svoj karakter i vjerovanja a kršćanstvo vam je drugačije kršćanstvo je zapravo svedeno na ovu ruku <laughs> mislim u nekom jel prenesenom značenju gdje kris kaže možeš sve te stvari raditi još uvijek me nećeš skužiti nemoj mi se divit daj mi ruku poziv kršćanstva da mu vjerujemo i dok Neko je jedan put rekao, racionalizam ovo stvar govori. Racionalizam na kojem stoji današnja naše obrazovanje. Naša velika kršćanska vjera, da vam iskreno kažem, a to je ovo. Kako bih vjerovao, moram razumjeti. Dakle, današnja većina našeg kršćanskog života je šta? Pročavanje Biblije, koja je dobra, ali šta mi radimo s pročavanjem Biblije? Mi intelektualno učimo, učimo u kršćanstvu kako bi ga zapravo vjerovali. I to nije kršćanstvo. Znate što je kršćanstvo? Vjerujem kako bih razumio. Dakle, nije isključeno, ali je redosljed presudan. I tako da, evo, na, na kraju ja bih vas, ja ne znam gdje ste vi po ovom pitanju, da li razmišljate o ovim stvarima. Zanimljivo je da Biblija ovdje kad govori o ovome, zato što je ovo najlakša stvar vezana za kršćanstvo, ali i najteža. Zato što kad nekom trebate vjerovati, vi morate prestati vjerovati sebi. To jest, to onak zvuči jako neobično, ali morate se oduprijeti nekad svom instinktu. Naš instinkt, naš nakon kaže ja želim prehodati preko te žice ili ću pasti ili ne idem preko žice. A Isus je na drugoj strani kaže dođi, zapravo došlo je po nas. Dođi, ja ću te odvesti tamo. To je dakle govori i taj poziv je... Uh, onako, uh, kad gledate Bibliju, ona ima izuzetan... Uh, ja, mi smo uvijek spremni kalkulirati. Ima, uh, ima uh, osjećaj hitnosti. Recimo, jedan, uh, pročitat ću vam jedno što uh, apostol Pavel kaže. Zašto kažem hitnost? Zapravo što pročitam. Fora je da onaj show Shank Redemption koji nismo... Ali pa... ste gledali možda taj film? E, to je meni jedan od najboljih filmova. Tamo su ona dva protagonista, jel? Zaboravio sam imena, ne mogu sad sjetiti, Ali uglavnom, oni su u jednom trenutku u tom zatvoru su bi, bili su na doživu. Andy, Andy i Red. E, bravo. Andy Red. Oni sjede na jednom zidiću na početku svoje robije i taj cijeli sistem tog zatvora je napravljen uh, tako da ti ubije duh, da ti ubije volju za život, da te umiri i da ti praktički dočekaš svoju smrt ili se ubiješ. I po tome št, po čemu su oni ljudi, a zapravo to se odnosi na nas za to kršćanstvo je bila sljedeća stvar, da su oni kao u potpunosti ne životinje koje će se prilagoditi tom okolini, oni su skužili da ako oni odgađaju odluku za nečim, za nekom promjenom oni će umirati, nema status quo. Njihova odluka je da unutar tog gomna stoka, oprostite, okruženja, jer ja su doslovno bili jednim dijelom u gomnima, bukvalno, ovoga neoprenesnom značenju, da će, i onda su ovako rekli, get busy living or get busy dying. Nema sredine. I oni su donijeli odluku. I Forex kršćanstvo da je ono zapravo opet ponavljam se takvo, samo što je problem što većina ljudi u njihovom okruženju to nije donijela tu odluku. Zašto? Jer oni su, drugi su to znali, ali su stanu nekako, nekako je lakše ne donijeti tu odluku. To je mi ono kao da vam prodajem auto, ne znam jeste li kupovali auto ili nešto ozbiljnije, pa dođete kod onog prodavača. I sad vama prodavač može 500 stvari govoriti o tom autu ili bilo čem što kupujete, ali onda vam dođe onaj u prodaj neugod, neugodnjak. Znate koji je neugodan trenutak prodaje? Jer ja se neko bavi s prodajom. Neko je rekao, čekaj, ko je rekao prodaja, marketing i to. Najneugodniji trenutak prodaje je kad vam ono, sve ste rekli informaciji i onda vam prodavač kaže, šta kaže? Ja si kupao auto, ono. Pa ne, ne cijena je već dogovorena i onda ono. O šta ćemo? Šta ćemo? Jeste ono? I tako je mi je kršćanstvo. To je malo, neću reći, neugodan trenutak. I kršćanstvo tu kaže, ovaj neugodni trenutak vam može obilježiti vječnost u paklu. <laughs> Zato kaže ovim riječima. Pazite ovo. Kao suradnici, to piše Sveti Pavo, kao suradnici opominjimo vas, ne primite uzalost, uzalud milosti Bože. Jer on veli, u vrijeme milosti uslišahte i u dan spasa pomogoh Evo sad je vrijeme milosno, evo sad je vrijeme spasa. Tako da evo, get busy dying or get busy living. Hvala.